rekao sam malo prije da je puno trofeja osvojeno od strane naših reprezentativaca, svi su imali značajne uloge u svojim klubovima, neki malo manje. Mislim da je to za nas pozitivno i s te strane mogu biti zadovoljan, ali naravno do svjetskog prvenstva je 6 mjeseci i puno stvari se bude izdogađalo, promijenilo, puno stvari bude ovislo o zdravlju igrača, ali ako sad gledamo tu situaciju, naravno da osim Perišća koji se ozlijedio, drugi svi su zdravi, svi su spremni i žao mi je, kažem, da je otpao Musa u ovom trenutku, to bi jedan dobar test za njega i da vidimo u stvari ovaj prvi put njega s reprezentacijom. Mislim da, što stalno ponavljam, neupitna je kvaliteta hrvatske reprezentacije, hrvatskih igrača, pogotovo s toga što imamo okosti koji starijima, a dolaze i mlađi koji se nameću u svojim klubovima. Nada se će sa tijekom ljeta ovi koji imaju malih problema svoju situaciju riješiti onako kako oni misle da je najbolje i da onda budu još jače, još zdravije u konkurenciji za reprezentaciju. Zaista nemam nikakvih loših spoznaja o prošloj godini, sve smo dobro napravili, reprezentacija je bila kvalitetna, igrači u svojim klubovima napravili puno dobrih stvari, puno trofeja i to je najvažnije.